Dakako, čim bude novih izjava u Rijeci, mi ćemo se uživo uključiti. A u nastavku pozdravljam Branimira Pofuka, kolumnista Večernjeg lista. Dobrodošli. Dobar dan. Osim kulture u kojoj ste svoj na svome dosta pratite, naravno, i religiju i katoličku crkvu, vidjeli smo ovaj četvorodnevni samit u Vatikanu o pedofiliji u crkvi. Puno je bilo očekivanja prije samog samita. Na kraju su žrtve ostale razočarane njegovim rezultatima. Koje je vaše mišljenje? Za početak, radi se o važnoj velikoj stvari, ne samo za katoličku crkvu, nego uopće postavljen je jedan primjer svijetu, rekao bih, i institucijama, i državama, i politikama, kako se, koji je jedini ispravan način da se suočite, da pokušate nešto promijeniti i suočite se s problemom, da vi sami se bavite svojim problemom, jer to je, dakle, globalni problem, ali katolička crkva se s tim suočila kao osobito svojim problemom, iznoseći reći prljavo rublje bio bi eufemizam, nego krvavo rublje, doslovno bez pretjerivanja. Čuli smo grozomorne priče od svjedoka tamo, od žrtava zlostavljanja, na primjer žene koja je kao djevojčica pa djevojka godinama bila silovana, premlačivana, pa tjerana na abortus od svećenika kojim je naravno savjest valjda zabranjivala korištenje kontracepcije i njoj je to branio. Dakle, tu je Papa Franjo... Ali abortus mu nije savjest branila. Mislim, da, morbidno, sve morbidno. Skupa, da. Ali sam, znači, poziv žrtvama da dođu tamo i pred, dakle, predstavnicima biskupskih konferencija, pred vrhom crkvene hijerarhije da svjedoče je velika stvar. Drugo što je bilo važno, meni su osobito za oko zapela dva istupa koji su bili u službenom programu skupa. Dvije žene, jedne redovničke poglavarice iz Afrike, koja je vrlo oštro govorila kako je riječ to o buri koja neće proći zataškavanjem, koja je okrivila, zapravo ukazala crkvi na problem te muške hijerarhije i muškog principa, i na to kako je postavljeno, kako su, dakle, hijerarhija, kler u prvom redu postavljeni iznad dobrobiti djece u prvom redu i općenito ljudi. O tome je govorila i meksička novinarka, katolkinja, koja je rekla vrlo snažne riječi također na tu temu, gdje je zapravo izvrgnuto ruglu ono načelo da su crkva svi vjernici i o djeci Božjoj, jer je ona ukazala na to da su se kardinali, nadbiskupi pa i sami svećenici stavili iznad svakog tog zlostavljanog djeteta braneći tobože ugled crkve. I ona je rekla, govorila kao žena, majka i novinarka, to je naglasila i poručila izravno u oči svim tamo biskupima i kardinalima: ako se nećete staviti na prvo mjesto interese ljudi, djece, majke i obitelji, mi novinari bit ćemo vam i dalje najljuči neprijatelji. E sad, ja vidim razloga zašto su žrtve mogu biti razočarane i zašto uopćenito javnost može biti i pa i mora biti podozriva i sumnjičava na temelju dosadašnjeg iskustva i prakse. Jesu li očekivanja bila prevelika, na što je upozorio i predsjednik biskupske konferencije Hrvatske Želimir Puljić, i je li zapravo papa želio više nego što u realnim okolnostima zbog odnosa moći među biskupima i kardinalima može? Pa papa nije želio više. Sam papa je upozoravao na svom posljednjem povratku sa svog putovanja, upravo o tome je govorio novinarima koji su putovali s njim, govoreći o skupu koji je tada bio u pripremi. Upravo je to, on je govorio također da treba smanjiti očekivanja. Vjerojatno on najbolje zna sa kakvim mastodontom i kakvom institucijom sa raznovrsnim strujama i frakcijama unutar ima posla. Naravno da je to težak posao. Imate primjer, evo svježi, znači tamo je bio predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Njen član je, i premda je umirovljen, bivši vojni ordinari Jura Jezerinac, koji je jučer držao propovijed jednu potpuno suprotnu u tom duhu. On je govorio o zapravo indirektno o tom skupu kao o napadu, kaže, crkva se napada, opet samo crkva, a ne drugi. Ko napada? Papa, znači po njegovom mišljenju papa vrši udar na crkvu, i pritom povlačeći paralele i odvlačeći pažnju u grozomornim i izmišljotinama ma neću ni ponavljati što je izgovarao. Što pokazuje, dakle, da unutar same katoličke crkve postoje različiti pristupi ovom problemu?
U svakom slučaju ovaj potez papin da napravi taj samit treba pozdraviti. O tome je crkva, kao što ste rekli, sama progovorila. No ono što žrtve zamjeraju da je papa u svom završnom govoru u tim smjernicama koje će dobiti svi biskupi se okrenuo prema tome da se to više nikad ne ponovi, a da nije ništa učinjeno prema biskupima koji su zataškavali desetljećima slučajeve pedofilije, tražili su njihove smjene, tražili su da se iz crkve isključe svećenici koji su počinili takve zločine. Zašto to nije učinjeno? Ja se nadam, premda mi se osobno nikad ne sviđaju o tako važnim stvarima taktiziranje, nego mislim da je najučinkovitiji i najbolji, pogotovo kada je o crkvi riječ, o ljudima koji svjedoče evanđelje, nešto što je, dakle, onaj koji utemeljio njihovu vjeru, koji je bio uvijek izravan. Dakle, ne mislim da je taktiziranje najbolja taktika, ali mi se čini možda da je tu papa taktizirao pred svojom hijerarhijom, svojim, ajmo reći, vojnim rječnikom podređenima i da nije izravno to najavljivao, ali točno je da zapravo drugog puta nema. Ako to ne uradi crkva, a pokazala neke korake, evo nedavno je bivši američki kardinal McCarrick, vašingtonski nadbiskup, razriješen, dakle skinut mu je svećenički čin, opet da kažem, vojnim rječnikom. A ono što ne uradi crkva, učinit će pravosuđe, evo poklapa se, baš danas je donesena presuda kardinalu australskom bivšem nadbiskupu Melbourna Pelu, koji je bio vrlo visoko, tako reći, treći čovjek Vatikana. I on je, dakle, u Australiji osuđen za pedofiliju nad dvojicom ministranata tinejdžera. I znakovito je, recimo, njegovo ponašanje, tu se sada može malo sagledati ta priča, suočen sa optužbama. On je bio, tako reći, na sigurnom u Rimu. Njega su australski detektivi dolazili u Rim saslušavati i on se vrlo arogantno su bili njegovi odgovori na ta svjedočenja te dvojce. I danas ustraju u takvom pristupu. On je govorio to je smeće, to su izmišljotine, to su laži. Dakle, crkva drugog puta nema, nego ono što je papa ponavljao, totalna transparentnost i zapravo crkva tu nema instrumente, crkva to mora prepustiti u svakoj zemlji pravosuđu. Malo je bila zabrinjavajuća ona izjava kardinala Puljića, sarajevskog nadbiskupa u Rimu, koji je rekao da i dalje preferira da te slučajeve predaju zapravo sudu crkve, jer je izrazio sumnju u pravosuđe Bosne i Hercegovine. Ali i ono što mene tu malo zabrinjava je ima ona mala kvačica, onaj jedan članak Vatikanskih ugovora, odnosno onog ugovora o pravnim pitanjima, gdje se kaže da u slučaju podizanja pokretanja istrage vezane uz krivična djela protiv klerika, pravosudni organi moraju najprije obavijestiti, dakle, crkveni autoritet. I to je nešto što je možda specifičnost Hrvatske, nema u svim zemljama tako, to je baš zbog Vatikanskih ugovora. Koliko to... S tim samo da još dodam, tu je opet prisutno to, zašto kaže klerika, mislim, ako je to ugovor katoličke crkve, ako su crkva svi vjernici, zašto se tu opet, znači, klerici kao predstavnici neke hijerarhije u toj instituciji izdvajaju, daje im se poseban status o tome? A što to znači? Mislim, to sad znači da Hrvatska zapravo je na neki način ima vezane ruke u istragama svećenika. Dobro, formalno mora obavijestiti crkvu, ne može crkva spriječiti, ali kakva je do sad bila praksa? Mislim da imamo jedan ili dva samo pravomoćno osuđena svećenika pedofila u Hrvatskoj, slučaj Bibinje i ne znam šta je bilo s ovim Čučekom. Koliko se ne znam. Ali evo, imamo nedavni slučaj Splita, Fra Gracijan, koji je otišao u zastaru. Dakle, tu imamo jedan problem što u ovom svjetovnom, dakle, sudu, to ode u zastaru. To je problem, opet, to je koliko je to crkveni problem, to je istovremeno i problem pravosuđa. To je problem i države. Pogledajte ponašanje političkih stranaka i to ne bi isključio ni vrijeme kada je bila lijeva vlast, kada je SDP bio na vlasti. Pogledajte snishodljivo ponašanje države prema crkvi. Ja općenito mislim da je crkva dobila preveliku ulogu i važnost u državi koja bi trebala biti sekularna. Počevši od svih onih rituala za sve velike državne praznike, od svih tih misa za domovinu gdje su uvijek političari
u klupi i slušaju koje kakve propovjedi, na njih ne odgovaraju, a mislim da bi trebali. Tako da tu i ne treba zaboraviti još jednu stvar. Uostalom, u Vatikanskim ugovorima u svakom od njih se poziva na početku tome da većina hrvatskih građana pripada crkvi, katoličkoj crkvi, doslovno tim riječima. Pa ne zaboravite da su i mnogi ti, dakle u pravosuđu pretpostavljamo, i statistika je jasna da su i mnogi suci katolici i mnogi ti inspektori i oni koji istražuju. A to je lijepo rečeno, evo, u onom filmu Spotlight koji smo nedavno vidjeli na televiziji, a vi ste sjajno, moram pohvaliti doista jedan vaše praćenje konferencije u Rimu i intervju sa jednim od aktera tog filma. I tamo u tom filmu je rečeno, kada jedan od novinara zaključuje, ako je potrebno čitavo selo da se odgoji jedno dijete, potrebno je čitavo selo da se ono zlostavlja. Dakle, to nije problem samo hijerarhije klera, tu se kod nas mora probuditi ono što nedostaje, to je ta unutar crkvena javnost gdje će sami vjernici trebali bi biti svjesni, ne u podređenom položaju, uvijek snishodljivom prema kleru i biskupima, nego oni bi prvi trebali biti njihov, oni koji ih nadziru, koji provjeravaju njihovu vjerodostojnost. Jer mene, ko neko ko se ne osjećam nekim živim članom katoličke crkve, mene brine i mene zanima onaj utjecaj koji oni imaju u društvu. Ali ako su oni nevjerodostojni, oni su nevjerodostojni u prvom redu prema vlastitim vjernicima i oni ih prvi trebaju prozivati i pozivati na vjerodostojnost. Spominjalo se, dakle, između ostaloga i da je potrebna stroža selekcija svećenika, pa se spominje i moguće psihološko testiranje. Neki upiru prstom na jak, navodno, homoseksualni lobi u Vatikanu. Koliko je to zapravo realno ostvarivo i je li to zapravo dobar put? Jer ispada sad da se optužuje nekakva seksualna orijentacija svećenika kao krivnja za pedofiliju. Ne mislim da je to dobar, mislim, koristan i da bi to zapravo nešto promijenilo, takva testiranja. Mislim, psihološka testiranja su potrebna u svakom iole odgovornijem zanimanju. Pogledajmo u Hrvatskoj stanje u profesijama, pogledajmo u politici, kod nas bi trebala i provjera intelektualnog kapaciteta za ulazak u Sabor. Ali problem odgoja svakako postoji i toga se ova konferencija doticala. Recimo, sjemeništarcima, onima koji se spremaju za kler, tu počinje klerikalizam. Znači, gdje se njima usađuje već od tada osjećaj neke posebnosti, uzdignutosti i autoriteta nad drugim ljudima. E sad, tu poseban je problem. Evo, gledam ovaj prilog i ova tema koja je stvarni život. I pitam se kako to da crkvu niko ne pita, recimo, sada o problemu. Ovdje se spominju radnici koji nemaju kruha 3. maja. Kako to da se ona ne gura da tu nešto kaže i u takvim stvarima? A kako to da se ponaša i postavlja kao vrhovni autoritet u svemu, tako reći, što ima veze sa ljudskom seksualnošću? Pa sve do ekstrema, sve do abortusa, do medicinskih stvari, umjetne oplodnje. Takvo razmišljanje je na neki način pogoduje. Reći ću vam jednu sliku, mi dolazi na pamet. Mnoga djeca, u stvari većina djece koja prolazi vjeronauk, tako je bilo u moje vrijeme, ne vjerujem da je danas bitno drukčije. Što se uči djecu u dobi od negdje 7, 8, najkasnije 9 godina kada se spremaju za prvu pričest? Uči se 10 zapovjedi Božih, od kojih je jedna šesta ne sagriješi bludno. Što zna dijete u to doba o pojmu šta je to griješiti bludno? Sazna je o tome, zapravo, i počinje razmišljati o tome kad se sprema prije prve pričesti na prvu ispovjed. A kad sam kasnije o tome razmišljao, mislim da takve stvari na mene, evo, nisu ostavile neke posljedice. Ali mogu lako zamisliti ljude na koje jesu. A drugo, ljudi koji imaju u sebi takvu sklonost, ja bih isključio, za razliku od pape, prvo priče o sotoni u tome. Mislim, svi ljudi imaju nagone i bitna odlika je čovjeka da ih zna kontrolirati. Postoje i bolesne sklonosti. To su mnogi čak zamjerili papi da je pokušao relativizirati cijelu priču optuživši sotonu, što je s pozicije svećenika problem, uzrok svih problema uvijek. Ali zamislite neko ko je sam uskraćen, ko se upustio u život koji mu možda ne odgovara, to je problem kojim će
će se crkva morati pozabaviti statistikom koja kaže da pa u najviše 50% svećenika katolički se doista drži zavjeta celibata. I sad zamislite čovjeka sa vlastitim frustracijama, sa takvim bolesnim sklonostima koji ima priliku sa djecom šaputati o tome šta je sagriješiti bludno u ispovjedaonici. Ja tu ispovjedaonicu i to šaputanje vidim kao inkubator, živi inkubator pedofilskih sklonosti i ovisi o tome, o čovjekovom psihofizičkoj stabilnosti i zdravlju, hoće li to prekoračiti i odvesti još dalje do doista zločina ili neće. Uglavnom, zaključno, korak u dobrom smjeru, možda nedovoljno velik, ali puno je još izazova pred crkvom. Sjetimo se istupa kardinala Bozanića na dan sjećanja za holokaust. Razgovarali smo ovdje na istu temu. Veliki korak, ali koji ostaje prazan ako iza njega ne dođe do promjene. Tako da papa je dao dobar smjer, skup je više nego važan, važno je da se tako nešto dogodilo, ali naravno bez konkretnih mjera i za ubuduće. I žrtve su naravno u pravu, bez zadovoljštine. Crkva voli kopati po starim zločinima i ponavljajući da zločini takvi ne zastarijevaju, ovo je također zločin koji ne zastarijeva. Hvala najljepša, bio je ovo kolumnist Večernjeg lista Branimir Pofunk. Bolim.